novi grupni program u BGMan-u. Naziv ovog programa je Strength Lifting. Zašto smo napravili ovaj program? Pa iz razloga što mnogo vježbača koji provode grupni trening kod nas u BGMan-u radi stvari koje stvarno doprinose i zdravlju, funkcionalnosti, napretku i oblikovanju tijela, od vježbi reseta, vježbi mobilnosti, vježbi jakosti, znači vježbe izdrživosti itd. Međutim, određen broj želi još više napredovati u snazi, znači želi dizati velike težine. Da bi im to omogućili, napravili smo poseban program koji se zove Strength Lifting i koji smo ograničili na 8 vježbača, da bi se držala kvaliteta, da bi se mogli napraviti progresija, znači da bi se mogli postepeno podizati težine i taj program će se znači, mijenjati, jednostavno će se nadograđivati. Znači ljudi koji će vježbati u toj grupi će jednostavno progresivno ići gore sa težinama koje dižu sa naprednim vježbama. Ono od čega će se sastojati, to će biti 3 puta tjedno trenizi u kojim će biti osnovne vježbe i pomoćne vježbe. Znači osnovne vježbe će biti čučanj, bench, mrtvo dizanje i njihove varijacije, znači određene varijante, tako da bi još bolje ovoga potakli tijelo da napreduje u snazi. Znači kad radite različite varijante, tijelo se adaptira, onda trebate raditi neke promjene i na taj način dolazi do napredka. Također ćemo koristiti i lance, koristit ćemo elastične trake, svake različite metode od box squata do nekih drugih varijanti, sve s ciljem da podignemo snagu kod naših vježbača. Druga stvar bit će tu i pomoćne vježbe, znači neke vježbe malo iz bodybuildinga, biceps, triceps, ramena, trapezus, polaktica, vrat, jer te pomoćne vježbe će isto pomoć da budemo jači u ovim osnovnim vježbama. Naravno da će se tu proći cijela metodika, bit će dobra priprema, bit će ovoga poboljšanje, znači tehničke izvedbe, znači s vremena ćete te vježbe, oni koji će sudjelovati u programu, poboljšati, bit će bolji i efikasniji i moći dizati veće težine. Tako da, ako ste zainteresirani za naš program, pošaljite nam poruku, znači 8 vježbača, grupa koja se naziva Strength Lifting i cilj je da jednostavno postanete jači, dižete velike težine, osjećate se bolje, znači jednostavno naučite sve ove vježbe koje su stvarno dobre, koje su više zglobne, koje sudjeluju velik broj mišića, velik broj zglobova koje će vam stvarno dati benefite za snagu cijelog tijela.